Bog društvo! Danas naša Pepa slavi 4. rođendan. Bog Pepa, napravit ćemo ti jednu prekrasnu tortu, pa ćemo je podijeliti svi skupa. Može? Može! Počnimo. Ovdje imamo svega. Lijepo ćemo ukrasiti tortu. Biće predivna. Imamo malo jabučica. Gdje ćemo staviti jabučice? Može ovako. Jedna ovdje. Jedna ovdje. Jedna ovdje. Imamo i malog medeka. Njega ćemo staviti recimo ovdje. Možemo staviti i malo šlaga. Stavit ćemo šlag ovdje. Stavit ćemo šlaga ovdje. Mogli bi sada jednu finu narančicu staviti. Može narančica ovdje. A što je ovo? Kivi. Wow, možemo kivi staviti recimo ovdje. Ova torta će biti prekrasna, šarena. A što je ovo? Ovo su krasni ukrasi. To bi mogli staviti ovdje. Pa još malo šlaga. Ovdje. Pa još malo šlaga. Ovdje. Pa još jedan kivi. Ovdje. Pa moramo smjestiti negdje i svijećice. Gdje ćemo staviti svijećice? Recimo jedna neka bude ovdje. Jedna neka bude ovdje. Može jedna biti ovdje. A ova neka bude ovdje. Tako da Pepa lijepo može puhati svijećice. Ovdje bi mogli staviti još malo šlaga. Što nam je još ostalo? Imamo još kivija. Mogli bi kivi staviti ovdje. Šta nam je još ostalo? Još malo šlaga. Šlag može biti ovdje. Još jedna naranča. Ovdje. Druga naranča. Ovdje. Imamo još ukrasa. Možemo ovaj ukras staviti tu. Ovo možemo staviti ovdje. Ovo možemo staviti ovdje. Hajmo ovo staviti isto. Recimo ovdje. I ovdje. Što vi mislite, je li ovo dovoljno? Pa ja mislim da je dovoljno. Možemo staviti još ovaj jedan ukrasić ovdje. I da vidimo kakvu tortu smo dobili. Prekrasna je. Pepa, jel ti se sviđa tvoja torta? Pa sretan ti rođendan, Pepa. Imaš 4 godine. Ti si sada velika cura.